Gospodine Blagoniću, recite nam koja je osnovna vaša poruka s današnje konferencije za novinare o Kaštijunu, odnosno centru u ime inicijative? Pa poruka je ta da nakon 3 godine rada centra, 3. godinu se smrad osjeti, dakle vidi se ta konstanta i problem se nije ni blizu riješio. I za sada se niti problem ne vidi na horizontu. Ukoliko se stvarno ne pokrenu radikalne promjene u gospodarenju otpadom Istarske županije. Hvala najljepša. Evo, možda što predlažete? Pa predlažemo da se, ajmo reći, nakon te sjednice, županijske sjednice na temu Kaštijuna, da se stvarno formi jedno tijelo koje će onda uključiti sve gradonačelnike i načelnike općine, sve one koji imaju utjecaj na rad centra i svemu onome što prethodi centru, to jest zbrinjavanju otpada u Istarskoj županiji, da se sjednu i da se konačno riješi taj problem i dogovori način kako i na koji način će se zbrinjavati komunalni otpad i kako će se iz njega izuzeti bio otpad iz komunalnog otpada. Ta kvaliteta RDF-a, samo kratko ako može, dakle, do sada se potrošilo u jednom naletu 2 milijuna kuna, što to znači otpliniti RDF i zašto on nije dobar? Ne, ovako, RDF, to je SRF, je jedan segment, da. Jedan od proizvoda Kaštijuna, drugi proizvod je upravo ta metanogena frakcija koja se nalazi na plohama i ona se otplinjuje. Dakle, ukoliko ideja je da se na tu plohu odlaže suhi otpad, s obzirom da je tijekom sezone dolaze enormne količine, dakle, centar može primiti maksimalno 390, u jednom danu dođe preko 600 tona otpada. To nijedan centar ne može, ne znam koliko bio optimiran, prožvakati. Dakle, kada tako onda mokri otpad odložite na plohu, on je dalje reaktivan i on stvara plinove, stvara metan. I iz tog razloga treba investirati u dodatna otplinjavanja te plohe. To je upravo taj iznos od 2 milijuna kuna koji sam spomenuo. Dakle, ukoliko se nastavi takvom praksom i politikom da se na te plohe odlaže mokri otpad, konstantno ćemo imati zatrovan cijeli tehnološki proces Kaštijuna i konstantno ćemo imati milijunske investicije u otplinjavanju te plohe. Druga stvar i drugi problem je sam SRF, to je gorivo iz otpada, koji isto tako kao i ovaj otpad koji se odlaže na plohu mora biti suh kako bi se plasirao na tržište. Ukoliko on nije suh, on je nekvalitetan i nitko ga ne želi zbrinuti i opet utječemo na normalni tijek poslovanja i tehnološkog procesa centra. Evo, gospodin Lorencin, vaš komentar, odnosno nakon naše današnje presice. Ja bih stvarno volio napomenuti da moraju, po mom i po našem mišljenju, politički akteri vezano za Kaštijun svi sjesti za isti stol i pod hitno dogovoriti rješenje, jer mi jednostavno više ovaj smrad ne možemo izdržati. Hvala vam najljepša. Molim vas jedan komentar nakon današnje presice vezano za... Da, moje sudjelovanje na ovoj presici je bilo isključivo da ublažim tenzije koje su se desile, da stanemo na loptu nakon mog istupa u nedjelju i da kažem da nisam nikoga htio niti uvrijediti, niti uznemiriti. Što se Kaštijuna tiče, mi koji smo prvi na udaru, mi vidimo rješenje jedino u momentalnom zatvaranju. I onda nek se sjedne za stol, nek se dogovori nešto. Ali što se nas tiče, zatvaranje i točka. Hvala.